Dobar dan svima, zahvaljujem vam se što ste došli u olikome broju i zahvaljujem vam se na vašoj podršci kroz cijeli ovaj štrajk, što nas podržavate i objavljivate naše zahtjeve. Ponovo dobar dan, ja sam Robert Savić, predstavnik u nadzornom odboru Cesta Šibenik. Prošlo je ovaj 10. dan štrajka i vrijeme je da maske padnu i da je više izađemo iz rukavica. Do sad smo od direktora smatrali odgovornim koji je odgovoran, koga smo našli u dosta malverzacija i koji će ići sa svoga mjesta. Jer je to potvrdio i nadzorni odbor kad smo imali radni sastanak u ponedjeljak, čini mi se, ne znam ni koji dan je bio više, i utorak. A sada prozivamo župana, jer on je jedini odgovorni koji ovo može zaustaviti. Ove radnje koje se događaju u ovoj našoj firmi, on je bio upoznat i nadzorni odbor već u 11. mjesecu, imali su sve na mailu. U nadzornom odboru je sjedio Jakša Bojčić koji je prozvao nadzorni odbor i od direktora i tražio dokumente koje nikad nije dobio. Županijski sud je donio odluku da nije u skladu sa zakonom i on čeka Vrhovni sud. Jednostavno kupuje vrijeme i zato njega jedino proziva i on jedino može zaustaviti. Jer ovdje se radi o 120 zaposlenika, o 500 ljudi, ovo su svi građani njegove županije, ne znam u čemu je problem. Hvala lijepo. Ne, možete li... Znači, na sjednici nadzornog odbora bija je radna sjednica, ali je bija proširena sa predsjednikom radničkog vijeća i bija je najveća nacestarija u Šibeniku. Znači, ovi ugovori što je on nama nudi, ovaj aneks ugovora koji nam daje na imenovanje, on je protuzakonit. A to je već bilo u 11. mjesecu. Postoji mail koji su poslani u županiju i svim članovima nadzornog odbora u 11. mjesecu da se radi, da je direktor napravi protuzakonite radnje. Znači, samo ću spomenuti to da je jedan račun izgradnji priplatio za 50.000 kuna. U osobnom autu minja gume u auto Antonija koji su računi došli tek pre neki dan. Znači, lažira putne naloge na svoje auto, a piše na auto firme. Liva gorivo na karticu od auta od firme, a liva u svoje. Znači, lažira putne naloge, to je krivično djelo. Jeste li prijavili? Prijavljeno je nešto, prijavljeno je na USKOK. Imao neka saznanja da uopće županijski sud uopće još nije došao do Vrhovnog suda. Znači, ta agonija može do srede da će biti. Znači, ta agonija još traje do srede. Mislim, ne znam čemu kupovanje vremena ako je sve na našoj strani. Župan to jednostavno jednim potpisom može riješiti. Mi idemo raditi, mi odmah danas idemo raditi. Čak su postale neke indicije u sridu da će župan pristati i opet je priča okrenuta. Mislim, i on nas uvlači u politiku i poziva na ove sve političke stranke koji se kriju iz ovoga, neka dođu ovdje pred nas ljude koji su pusti godina iz ove firme muzli novce, a sada su svi u mišljim rupama i prozivaju se po medijima da oni stoje. Niko ne stoji iza ovoga štrajka, nek samo radnici, ovdje stoje radnici. Tako je, tako je! Jednostavno su ljudi shvatili o čemu se ovdje radi. Mislim, danas cijela Hrvatska staje, svi, znači, cestarski, od ne do 1 sat, sve cestarske firme staju. Imamo i podrške preko mailova i u našoj podružnici u raznih imamo podršku. Znači, s njima se zahvaljujem što danas, znači, obustavit će čak svoje radove da bi nas podržali. Zato im zahvaljujem. Da, jutro se prosio beton ovdje u tunelu, ljudi su išli na teren, mi mijenjamo odbojnu ogradu, znači mi radimo sve što je potrebno, znači nije da mi ne radimo. Ali ove neke stvari, najveći su problemi, taj most u Tisnome koji se treba, mislim, zbog turizma, treba se dizati i ova odmorišta su puna smeća, mislim, o tome niko ne vodi računa. Kako to da danas niste išli? Pričate se, možete samo predstaviti po kameru. Dobar dan svima, ja sam Zoran Palinić, predsjednik radničkog vijeća u firmi Ceste Šibenik. Što ste tu, što nas podržavate, što ste objektivno u izvještavanju, što niste poklekli pod neke pritiske koji su sigurno bili i na vas i na sve. Tako da vam još jedan put hvala što prenosite ovo u javnost onako koliko vam je dopušteno. I želim se zahvaliti i opet ću ponoviti da dovezam se na kolegu Savića, na sve firme koje su stale u Hrvatskoj danas s nama. Znači, jer nije se teško odlučiti u ovoj situaciji sad podržati nekoga, pritisci su zašto, valjda će sad to što su stale sve firme u cestarskom sektoru, možda će neko više promišljati o svojoj odluci koju je donio i da se ta odluka korigira u skladu sa zakonima. Jer neće više, sa ovih stvari izjava nema povratka i za svake izjave ja stojim. I isto tako bi naglasio, bilo je ne radi se ovo, ne radi se ono, Neki dan smo bili ispred županije, bio je tragični događaj, pao je helikopter, mi nismo znali da li je helikopter naš. I imali smo informacije da je helikopter Hrvatske vojske. Ja sam odmah pozvao ljude da ugasimo glazbu, buku, da se skupimo i idemo ča, a na kraju helikopter, jer poginuli su mladi životi. Naše kolege su bile na toj intervenciji, tu mi je vaš kolega rekao i znam da su bile, jer to je bila je zatvorena cesta i sve kolege su tu bili dan, noć. To isto neće niko objaviti, a da pitate našog direktora da li smo bili, on vam je rekao da to nije u SWOT analizi. I evo samo kratko da ponovimo samo što zahtijevate, jasno i evo kratko, konkretno. Zahtijevamo da sadašnja uprava na čelu sa direktorom, koji će oni na kraju okriviti za jedinoga krivca, a on vam je tu isto ki maslačak, dođe vitar, njega otpuše, drugi su iza nalogodavci. Predsjednik nadzornog odbora Zlatko Česić i članovi, da sad ne nabrajam pod imenom i prezimeno, i naš vrli župan, naš Marko, i nadasve obiteljski čovjek koji se predstavio u svome predstavljanju za predizbornu kampanju, pa ja sad njega pitan, jel on smatra se obiteljski čovjek samo za svoju obitelj ili za tu obitelj i naših 112 kolega, pa ako stavite po 4 ili 5 članova, pa sad vidi računajte koliko je to. A naš glavni zahtjev je ugovor o radu za jedno radno mjesto, plaća u jednome dijelu, pravilnik o radu da bude usklađen sa našim postojećim kolektivnim ugovorom, koji je vlasnik vanjskog obrta, predsjednik sindikata koji je konkurentan našoj firmi i koji je obrt napravio, a po zakonu o trgovačkim društvima nas ne može savjetovati taj obrt, nego zna se ko može savjetovati, a to je masno plaćeno i priplaćeno. A vi možete saznati točno ko je taj bio, ako vas zanima, da ja sad ne govorim o nekim imenima, to možemo ostaviti za neki drugi dan. Datum datira 9.6., a on kaže da ide to od 1.6. Zašto nije diga 1.6. ili 29.5.? A pravda se da nima urudžbeni broj, jer urudžbeni broj inače dolazi sa Vrhovnog suda, zato sporo putuje, nije urudžbeni broj kod nas u kući. Ne mogu točno reći, ali ako nije prijavljen, bit će prijavljen. Zato jer on zna šta je napravio i mogu se sad praviti, jer oni su od njega oprali ruke i namazali sa kremom, sad je pitanje koga će drugog on povući još za sobom. Mogu ja još nešto reći? Naravno. Ja bih poručiti da mi nećemo odstupiti niti milimetra i da ćemo se boriti do kraja. Pa dok god bude to trajalo. Tako je, tako je! Sad se okreneš! Pa izremo za koji odmah!